Dragi učenici, lijep pozdrav, dobrodošli u video lekcije iz hrvatskog jezika. U sklopu teme Hrabre u nove izazove nešto ćemo danas govoriti o hrvatskom narodnom preporodu, a naša lekcija nosi naslov Još Hrvatska nije propala. Uz pomoć književnih i diskurzivnih tekstova hrvatskog narodnog preporoda danas ćete opisati simboličku vrijednost različitih tekstova, kulturnog kruga i baštine za hrvatski kulturni identitet. Zaključivati o utjecaju evropskog kulturnog kruga na hrvatski kulturni identitet. Zaključivati o sličnostima i razlikama između književnih poetika i književno-povijesnih razdoblja. Određivati temu, svrhu, oblik i namjenu rasprave. Razlikovati činjenice od mišljenja i vrijednosnih sudova. Oblikovati radove služeći se različitim tehnikama, oblicima izražavanja i medijima. Razlikovati govorne i razgovorne vrste upućivačkih i raspravljačkih tekstova, različitih funkcionalnih stilova i oblika i različitih izvora u skladu s određenom svrhom slušanja i namjene. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku i računalo s pristupom internetu. U svakom trenutku možete zaustaviti prezentaciju i prilagoditi svojoj brzini rada. Ispred vas je svečani zastor Hrvatskog narodnog kazališta Hrvatski narodni preporod Vlahe Bukovca iz 1896. godine. Na slici je prikazan Ivan Gundulić koji sjedi na stolici na terasi, kao i grupa reformatora hrvatskih predvođena Ljudevitom Gajom, koji mu se približavaju s desne strane. Iza njega, dakle iza Gaja, su Antun Mihanović, Janko Drašković, Dimitrije Demetar, Ivan Mažuranić, Stanko Vraz, Mirko Bogović, Sidonija Rubido Erdedi, Ivan Kukuljević Sakcinski, Pavao Štos, Petar Preradović, Antun Nemčić, Vatroslav Lisinski, Ferdo Livadić, Ljudevit Vukotinović i Dragutina Rakovac. U desnom kutu slike su tadašnji najznačajniji hrvatski glumci. Zamislite kako su se odijevali naši Ilirci. Na slici je prikazana muška surka, ilirska muška surka, od modre i bijele čohe, s gajtanskim ukrasima i metalnim aplikacijama u obliku ilirskih simbola, polumjeseca i zvijezde, postavljena bijelom i crvenom svilom. Na drugoj strani slike je Gajeva putna torba s ilirskim hrvatskim grbom. Znamenita Gajeva torba neka nas uvede u njegovu poeziju i borbu za hrvatski jezik. Pročitajte zapis o trenutku nadahnuća za pjesmu Hrvatov sloga i izjedinjenje. Prema zapisanim sjećanjima sudionika, ova je budnica nastala gotovo u hipu. Gaje sa onicama putovao u posjet Ferdi Livadiću. U jednom je trenutku pala na pamet misao, još Hrvatska ni propala dok mi živimo. Misao mu je prekinula pjesma seljaka koji su pjevali u crkvi. Tako je, došavši u Livadićevu kuću, u mislima već imao riječi i osnovnu melodiju pjesme. Zajedno s Ferdom Livadićem te je večeri sastavio nekoliko inačica pjesme koja je postala prva budnica i neslužbena himna ilirskog pokreta. Pjesma je prvi put izvedena 7. veljače 1835. godine. Pjesmu Hrvatov sloga izjedinjenje možete pročitati na poveznici i odgovoriti na postavljena pitanja. U prvom zadatku traži se od vas da izdvojite koji su motivi suprotstavljeni i da objasnite alegorijsko značenje. Dakle, suprotstavljeni su motivi propasti život, san, buđenje, malen, velik. Ti motivi tako suprotstavljeni pokazuju u kojim očima hrvatski narod u sebi. Najznačajnija alegorija očituje se u snu. San ovdje ima značenje duševne i političke nesvijesti, letargije i nezainteresiranosti hrvatskog naroda u sadašnjosti. Za takvo stanje Gaj krivi sestre nevjerne, strane zemlje koje su hrvatskoj državi nametnule geografsko i nacionalno razjedinjenje. Na ovaj način on suprotstavlja sumornu sadašnjost slavnoj prošlosti. U drugom zadatku ističemo
dio stiha kad ju zbudimo. To buđenje povezujemo i sa književnom vrstom ove pjesme, a to je budnica. A ujedno je to i pjesnikova poruka, dakle da se Hrvati trebaju probuditi. Oni su veliki i jaki, samo to što još ne znaju. Dakle, pjesma je budnica i pripada domoljubnoj lirici. U trećem zadatku traži se da objasnite motiv kola. Najčešća alegorija koja govori o slozi Slavena u preporodnoj lirici, pa tako i o slozi Hrvata, je kolo. Gaj kolo spominje kao pretkazanje slavne budućnosti u kojoj će se svi ujediniti. Dakle, u kolu se nalaze svi Hrvati. U četvrtom zadatku objasnite stilske elemente, stih, rimu, stilska sredstva i ritam. Primijetili ste da se u pjesmi izmjenjuju osmerci i peterci i da je rima unakrsna. Izmjenom takvih stihova i takve rime doprinosi se živahnom tempu i ritmu, tako da je pjesmu bilo lako uglazbiti i upamtiti. Uglazbio ju je Ferdo Livadić i poznata je po prvom stihu Još Horvatska nije propala. Pjesma se temelji na alegorijama i metaforama, ponajviše na antitezama, epiteti u sebi isto nose preneseno značenje, domovina je dakle jačija, mala, slavna, složni glasi, sini verni, čudne senje, slatke radosti, sestre neverne. Ugođaj budnice postiže se i upotrebom uskličnih rečenica. Gaj, svjestan vremena u kojem živi, i na ovoj pjesmi pokazuje da poznaje romantičarski koncept. Izražavanje osjećaja prema domovini i njezinoj slavnoj prošlosti, naglašavanje njezine ljepote i tuga, pesimizam, dakle magle černe, zbog nevjere i izdaja. Također, cijela pjesma je strukturirana na antitezama, suprotstavljene su dakle slavna prošlost i teška sadašnjost, kao i sadašnjost i optimistična svjetla budućnost, stranci i Slaveni, slabost i moć, san i java. Tako da je on i na stilskoj i na sadržajnoj razini pokazao da poznaje romantičarski koncept kojeg onda i dokazuje na ovoj pjesmi. Najvažniji pjesnici ilirskog preporoda, Petar Preradović i Stanko Vraz, također se oslanjaju na romantizam. Najčešće su teme ljubavna lirika s naglašenom intimom te prožimanje ljubavi prema ženi s ljubavi prema domovini. U svojoj je poeziji Petar Preradović iznio gorka životna iskustva, kao smrt prve žene, te povezao, kao i mnogi romantičari, ova dva motiva. Motiv ljubavi prema ženi i njezina smrt. U pjesmi Mrtva ljubav pjesnik, njegova tuga i njegova bol, preobražavaju se u poetsku zbilju, u kojoj dominira pjesnikova otuđenost spram svijeta u kojem živi. Želi dakle svoju ljubav, odnosno poeziju, uzdignuti od prljavog jala ovoga svijeta. Stanko Vraz se istakao po zbirci pjesama Đulabije, u kojoj preuzima poljski krakovjak i spaja ljubav prema Ljubici Kantili i ljubav prema domovini. On je pod utjecajem njemačkih romantičara preuzeo i gazelu, perzijski pjesnički oblik od 6 do 12 stihova sa specifičnom rimom i temama vezanim uz ljubav i mistiku. Motiv jeseni poprima preneseno značenje, pa tako jesen je ovdje etapa ljudskog zrelog doba u kojem čovjek zbraja svoj trud i rad. Dominira pjesnikov osjećaj promašenosti i razočaranja, što se osobito naglašava u zadnjem stihu u motivu boli i suza. A što, Stanko, plod je briga, muka tvojih, gorko voće, boli suze u jeseni. Iako se pjesnici hrvatskog narodnog preporoda oslanjaju na obilježja i postavke evropskog romantizma, možemo uočiti bitne razlike. Dakle, hrvatski narodni preporod prvenstveno ističe slogu i kolektivizam.
ističe integraciju različitih umjetničkih stilova, poziva na aktivizam, dinamiku i optimizam, pogotovo kada je riječ o buđenju nacionalne svijesti. S druge strane, znamo da su temeljne odrednice europskog romantizma individualizam, opreka prvenstveno klasicizmu koji je bio ispred njega, zatim svjetska bol, odnosno Weltschmerz, pasivnost i pesimizam. Svoju težnju da ujedini sve hrvatske krajeve, Gaj nije samo ostavio na budnicama. Puno je važnija njegova jezična reforma koju počinje u knjižici Kratka osnova hrvatsko-slavenskog pravopisanja. Neke Gajeva razmišljenja iz kratke osnove možete pročitati na sljedećoj poveznici. Poticaj za grafijska rješenja Gaj nalazi u slavenskim narodima koji pišu latinicom, Česi, Slovaci i Poljaci. U početku predlaže tildu, po uzoru na Pavla Vitezovića, osobito za ona slova čija su rješenja bila posuđivana iz drugih jezika, kao što su mađarski, njemački i talijanski. Cilj mu je bio stvoriti grafijski sustav u kojem svakom glasu odgovara jedno slovo. Kasnije je promijenio tildu za kvačicu, pa imamo č, ž i š, a za č znamo da je preuzeo iz poljskog. Prijedlog za dž dao je Đuro Dančić. Dvoslovi su ostali, nj, lj i dž. Dijakritički znak, odnosno kvačicu, ostavlja i na rogatom e, taj glas jat, koji se danas reflektira u ije, je, e i i. Gaj nije bio osamljen u ideji ujedinjenja hrvatskog jezika i potrebi pisanja na hrvatskom jeziku. Još 1815. Antun Mihanović govori o važnosti pisanja na hrvatskom jeziku. U raspravi Reč domovini o kasnovitosti pisanja u domorodnom jeziku. Također i Janko Drašković u svojem spisu na štokavskom narječju, u kojem iznosi politički program hrvatskog naroda, disertacija ili razgovor darovan gospodi Poklisarom, ističe hrvatski jezik kao ravnopravan jezik svim ostalim jezicima monarhije. Pročitajte na poveznici dijelove tekstova Janka Draškovića i Antuna Mihanovića, zatim u tim tekstovima izdvojite što bi bile činjenice, a što mišljenja, odnosno vrijednosni stavovi koje navode ova dvojica iliraca. Činjenice navodi Drašković kada govori o rasprostranjenosti hrvatskog jezika. Dakle, on navodi Slavoniju, Krajiške, Hrvate, Primorje, Dalmaciju, Bosnu, Crnu Goru, kaže i one Hrvate koji se Vaser Kroaten zovu, i po mađarskim zemljama je rasut jesu, dakle i svi jednako govore. Dakle, tu vidimo činjenice gdje je to sve rasprostranjen hrvatski jezik. S druge strane, Mihanović ističe mišljenje. On govori da je najlakše pokazati znanje u materinjem jeziku, dakle u prirođenom, odnosno rođenom jeziku. I Drašković koristi mišljenje. On kaže da odabire za razgovor naški jezik, želeći dokazati da imamo narodni jezik kojim možemo izreći sve što nam hoće i pameti srce. Sva tri ova teksta pripadaju raspravljačkim tekstovima. Poznato vam je još iz drugog razreda da raspravljački tekstovi u sebi sadrže određenu tezu koju onda trebaju argumentirati, dakle iznijeti argumente u korist svoje teze. Pokušajte sada iz Draškovićeve disertacije, dakle iz ulomka kojeg imate na onoj poveznici, iznijeti što bi bila teza, a što bi bio argument. Dakle, teza bi bila kada on već na početku kaže da će za ovaj razgovor izabrati naški jezik, i to na štokavskom narječju. A
Argument za to je ona njegova tvrdnja, odnosno činjenica gdje on govori kako je hrvatski jezik rasprostranjen unutar tadašnje monarhije i gdje se to sve govori hrvatskim jezikom, tko će to sve moći pročitati i razumjeti njegov tekst. Pokušajte sada zaključiti što je tema, oblik, svrha i namjena ovih ilirskih rasprava, dakle tekstova Mihanovića, Gaja i Draškovića. Sva tri ilirca kao temu navode hrvatski jezik, ističući njegovu veličinu, rasprostranjenost, potrebu da se njime piše, da se on normira, odnosno uredi pomoću pravila bliskih naroda. To dokazuju argumentima. Neki argumenti su činjenice, a neki su stavovi, odnosno mišljenja, da je važno govoriti našim jezikom, a ne latinskim, mađarskim, talijanskim ili njemačkim. Cilj svih ovih rasprava bio je jedan, uvjeriti javnost o važnosti uvođenja hrvatskog jezika u javni život. Dakle, tadašnje institucije i sabor. Jel? U skladu s vremenom, oni poistovjećuju domovinu i jezik. Pa sva trojica ističu, dakle, da taj jezik je uvjet da bi bila i domovina. Dakle, jedinstvo jezika je jedinstvo domovine. Pokušajmo sažeti rečeno kronologijom rasprava o hrvatskom jeziku do krajnjeg cilja, a to je katedra za hrvatski jezik. Anton Mihanović napisao je tekst Reč domovine od hasnovitosti pisanja u domorodnom jeziku 1815. Gaj 1830. izdaje knjižicu Kratka osnova horvatsko-slavenskog pravopisanja. Janko Drašković piše spis disertacija ili ti razgovor darovan gospodi poklesarom 1832. Dakle, to su tekstovi koji govore o važnosti pisanja na hrvatskom jeziku. Kulminacija je sa izdavanjem novina kada 1835. Nakon dozvole, Gaj pokreće novine Horvatske i kulturni prilog Danica Horvatska, Slavonska i Dalmatinska. 1836. Gaj preuzima štokavsko narječje, a te iste godine Vjekoslav Babukić piše prvu gramatiku, osnova slovnice slovijanske narječja ilirskog. Antun Mažuranić 1839. piše temelje ilirskog i latinskog jezika. A katedra horvatsko-slavonskog jezika osnovana je 1845. godine i prvi profesor je bio Vjekoslav Babukić. Razmijenite znanje iz današnje video lekcije. Napišite jedan pojam u hrvatskom jeziku koji ste danas shvatili, jedan koji niste shvatili. Pronađite osobu, dakle nekoga iz svojeg razreda ili iz svoje škole, koju vi možete pomoći pojašnjenjem i jednu osobu koja vama može pomoći pojašnjenjem pojma kojeg niste razumjeli. U izboru zadataka za samostalan rad nudimo sljedeće. Izaberite jednu tezu i napišite nekoliko argumenata i protuargumenata za razrednu raspravu. Teze mogu biti hrvatski jezik u 21. stoljeću, obrazovanje u 21. stoljeću u Hrvatskoj, pisano izražavanje u digitalnom svijetu. Jezik je najsnažniji obilježje identiteta i osobe i naroda, misao Josipa Bratulića. Možete istražiti i jezične priručnike, dakle gramatike i riječnike, koji su u 19. stoljeću utjecali na normiranje hrvatskog jezika. Ili pogledajte na poveznici Muzeja seljačke bune izložbu o hrvatskom narodnom preporodu. U ovoj video lekciji služila sam se sljedećim izvorima koje vidite na ovome slajdu. Mogu i vama poslužiti za proširenje znanja o hrvatskom narodnom preporodu. Do sljedeće video lekcije, srdačan pozdrav!